Kategorija tehnološki dobavljač godine. Monri Payments. Monri od 2003. godine kontinuirano razvija i unapređuje nove funkcionalnosti u kontekstu prihvata kartica, a od 2019. godine dio je Payten Asseco SE grupe. Tvrtka razvija napredna rješenja za sve vrste plaćanja, te su jedini omni-channel pružatelj usluga plaćanja u regiji, što znači da podržavaju trgovce u svim segmentima plaćanja, kako online, tako i na fizičkim prodajnim mjestima u skladu s najnovijim sigurnosnim standardima i tehnološkim dostignućima. Korisnici njihovih usluga su ugostitelji, maloprodaja, veleprodaja, prijevoznici i self-service sustavi. Monri u svoje proizvode i usluge pruža i konzultantske usluge svojim partnerima i klijentima tijekom faze implementacije, certificiranja i produkcije, te surađuje s više od 500 klijenata i godišnje obrađuje više od 70 milijuna transakcija. Jedan od najvažnijih alata tvrtke je Single POS, kao novi standard prihvata kartica na prodajnim mjestima putem uređaja koji omogućava prihvat svih oblika kartičnog plaćanja vodećih kartičnih kuća i banaka, jednokratno i obročno kroz jedan POS uređaj, umjesto kroz nekoliko uređaja različitih banaka.